Konačno završavamo kvalifikacijsko natjecanje u narodnoj muzici. Odmah nastavljamo s natjecanjem u konkurenciji zabavne glazbe, a prvu pjesmu Pisma ljubavna otpjevat će nam Sokolović Valerio.
Izvođači, ponovo jedan duo, ovoga puta dviju simpatičnih djevojčica, Šatović Magdalene i Smerniš Danijele, koja će se predstaviti sa skladbom Zauvijek 19. Thank you.
drugi puta čuti pjesmu Pisma ljubavna koju će izvesti Klasnić Ivica. Po redu kompozicija o konkurenciji zabavne glazbe pod nazivom Jedina moja, a interpretator je Rebić Ivica.
predstaviti sedmu kompoziciju u konkurenciji zabavne glazbe. To je pjesma Vrijeme ljubavi koju će izvesti Orešić Željko. Thank you.
Polagano ulazimo u završnicu ove kvalifikacijske večeri. Na redu je osma kompozicija, izvješću je Milatović Kristina, a pjesma se zove It Must Have Been Love. Thank you.
posljednje pjesme ove kvalifikacijske večeri. Na redu je grupa Bronhi sa pjesmom Na badnje večer.
mišljenju stručnog žirija u finalno veče, u konkurenciji narodne glazbe plasirali su se Grupa Bronhi, Glavinić Vesna, Glavinić Željko, Horvatinović Davor i Rebić Ivica. A u zabavnoj glazbi izvođači su Bronhi, Playback, Milatović Kristina, Klasnić Ivica, Janković Ivona i Oreši Željko. Završavamo večerašnji dio Festivala muzičke omladine Topolovac i ujedno vas pozivamo danas u subotu 27. travnja na finalno veče na kojem će se saznati pobjednik. Dalje vam želimo ugodnu zabavu i dobar provod u Skopu Signe.